istoka zemlje odlazimo na zapad, vidjeti što je novoga na Kvarneru, u Primorju, u Istri. Čeka gdje nam je ovo, Nataša? Pa pokušavam, vidim da je nešto od Voje Radojičića, ali gdje, to stvarno ne znam. Dobro jutro, Nataša. Dobro vam jutro, prvo moram reći da u Rijeci se ono jedan prekrasan, sunčan, proljetni dan, pravi travanjski, da je noć protekla mirno, a ja se nalazim ispred po meni najveselije i najljepše riječke fasade. To je naime djelo našeg riječkog umjetnika Voje Radojičića, koji je tako prepoznatljiv po tim primorskim motivima koje vidite iza mene, po ovoj prekrasnoj barčici s kojom čini se kao da biste mogli ovog trena zaploviti. No, mi nećemo zaploviti. Moram vam reći da ostale riječke fasade nisu tako lijepe i uređene. One koje nisu uređene, za njih je Gradski odjel za kulturu uputio javni poziv stanarima zaštićene gradske jezgre za korištenje sredstava spomeničke rente namijenjenih sufinanciranju sanacije i obnovu pročelja i krovova. Znači, svi vi koji živite u starim, a neuređenim zgradama, imate na to pravo, znate što vam je činiti. Javni poziv otvoren je do 26. lipnja. Radovi će se sufinancirati u iznosu od 40 do 50%, a prijaviti se možete i putem interneta. A Gorski kotar ovoga mjeseca, mjeseca travnja, očekuje jedna prava invazija razno raznih strojeva, sjekača, traktora, koji će tamo krenuti kako bi sanirali posljedice ledene kiše. Prvi zadatak za 14 velikih zglobnih traktora bit će raščišćavanje šumskih putova, i to od 250 do 300 km. Pridružit će im se i stotinjak ljudi iz cijele Hrvatske, a prema akcijskom planu ta sanacija trebala bi trajati i 3 godine. I za kraj vodimo vas u kanjon Kamačnik. To je zasigurno jedno od najljepših izletišta u Gorskom kotaru. Nažalost, vidjet ćete što je ledena kiša tamo učinila. Čini se da će trebati još jako puno i vremena i novaca kako bi Kamačnik ponovno otvorio vrata svojim posjetiteljima. No, prije toga, samo jedna kratka obavijest i poziv za sve one koji se večeras nađu u Rijeci. Dakle, u 20 sati u klubu Simen održava se humanitarni koncert koji organizira udruga Traži se prijatelj, i sva sredstva bit će namijenjena za zbrinjavanje životinja. A sada put Gorskog kotara. Gotovo na svakom koraku na oko 3 km kroz kanjon Kamačnik mogu se vidjeti polomljena i potopljena stabla. U sam kanjon je negdje izvaljeno više od 500 kubika stabala. Ako pogledate, dakle, cijeli to Kamačnika, onda gotovo nema niti jednog metra gdje nema nekog izvaljenog stabla. Oštećen je i dio mostova iznad kanjona. Ukupna šteta procjenjuje se na oko pola milijuna kuna. Vidite da na ovo područje se ne može doći mehanizacijom niti strojevima. Prema tome, sve će se to morat ručno iznest. Na raščišćavanju stabala angažirat će se i nezaposleni sa Zavoda za zapošljavanje. No, u Kamačniku će se uskoro otvoriti 10 stalnih radnih mjesta. Proširuje se prihvatni punkt i ugostiteljski objekt, te planiraju i druge investicije. Također se planira i izgradnja bazena za uzgoj autohtonih potočnih pastrva. Investicija je dosta velika. Veliko je zanimanje izletnika za Kamačnik. Lani ih je bilo više od 10.000. Dolaskom prvih ljepših dana bilježimo svakodnevne upite za mogućnost dolaska u izletište Kamačnik. No, svi koji žele posjetiti ovaj prirodni fenomen morat će se strpjeti do 1. svibnja. Tada će sve biti spremno i obnovljeni Kamačnik opet će moći primiti izletnike. Željeli smo pitati, Nataša, ako nas čuješ, gdje se točno nalazi ova fasada, jer nam je baš lijepa, pa ako ikako možemo, kad posjetimo Rijeku, mi koji iz Rijeke nismo, vidjeti ju živo, rado bismo to napravili. Pa ova fasada se nalazi na Pavlinskom trgu i ja vam doista preporučujem, svaki put kad dođete u Rijeku, evo, posjetite, jer je to je doista, ba mogu reći, postoji jedan zaštitni znak Rijeke, Vojo Radojičić, naš riječki brend, a fasada, morate priznati da je doista i originalna i vesela i prekrasna. Odlična je, nadamo se da će i ostale zgrade nastaviti u tom ruhu, pa da će recimo i Rijeka se moći pohvaliti kvartom kakav recimo ima Beč uz pomoć Hundertwasser, onaj krasan, veseli da, kvart. Da, je malo. Idemo do Rijeke. A tamo otvaraju novu šetnicu, tamo se posvećuju zdravom životu, ili bar tako tvrdi Nataša. Dobro jutro, još jedan put, Nataša.
Dobro jutro još jedan put. Ja se ne nalazim niti u šumi, niti u nekom riječkom parku. Nalazim se naime u jednoj osnovnoj školi, a ne može se svaka osnovna škola u Hrvatskoj doista pohvaliti da ima svoju trim stazu kao što to može osnovna škola Gornja Vežica. Ova trim staza rezultat je lokalnog partnerstva. O čemu se točno radi, reći će nam ravnateljica škole, gospođa Bojana Matešin. Dobro vam jutro. Evo, kako je došlo do urođenja, ovo je prva faza doduše, ove trim staze? Pa evo ovako, ideja je bila da se prijavimo na program riječkog lokalnog partnerstva koji je zaista odlično osmišljen. Zapravo cilj je tog lokalnog partnerstva da se građani ili mjesni odbori, udruge građana i mjesni odbori organiziraju u uređenju manjih javnih površina grada Rijeke. Mislim da je to odlična ideja jer se na taj način prepušta inicijativa građanima koji najbolje znaju što je na njihovom području potrebno. Naši roditelji prepoznali su potrebu da se uredi trim staza i zajedno s mjesnim odborom krenuli u taj program. Koliko je grad participirao, s koliko novaca? Grad je participirao sa 26.500 kuna, što naravno nije dovoljno da se cijela trim staza uredi, ali je dobar vjetar u leđa. I pretpostavka je da će, znači, roditelji naše škole, djelatnici, građani Gornje Vežice pa i Rijeke sudjelovati i na taj način doprinijeti, znači, kroz volonterski rad ostatak sredstava. Staza još nije gotova, slijede još dvije faze. Kako će to u nekakvoj konačnici izgledati? Pa u konačnici je još pretpostavka da bi se tu trebale postaviti obavijesne ploče sa vježbama. Znači, znati ćemo točno koja vježba na kojem području se rade. Još je nekakva ideja da se postave klupice, nekakva vratila, znači da djeca mogu tu provoditi dio slobodnog vremena, ali dio i tjelesne kulture. Biće tu čak i nastava na otvorenome. Tako je, to je nešto s čime se zaista volimo pohvaliti, da imamo jedan amfiteatar, jednu amfiteatralnu učionicu na otvorenom, na kojoj, znači, učenici mogu i druge predmete nastavno pratiti. Recimo još samo to da je to bila jedna zanimljiva, recimo, akcija i roditelji i djeca i nastavnici su sudjelovali u tome, pa jedno lijepo druženje roditelja i djece jako zapravo. Lijepo. Imali smo, evo, prošlu subotu krasno vrijeme, krasnu akciju, oko 70 ljudi je sudjelovalo u akciji, znači i naši djelatnici su uključili puno roditelja, puno djece, puno stanovnika Gornje Vežice. Evo, među učenicima čini mi se bila i Evelin, jel tako? Ti si bila na ovoj akciji uređenja, kako je to izgledalo? Lijepo. Da, što ste radili? Evo, što si ti radila? S roditeljima si došla? Da, došla sam s mamom i tatom. Dizali smo kamenje i stavljali ga na hrpu. Kopali smo, zalijevali smo neko cvijeće, sadili smo ga. Super, i sad vam je lijepo ovdje zavježbati, jel tako? Da. Evo, hvala ti, Evelin. Recimo još i to da je staza otvorena za građane. Naravno, staza je otvorena za građane. Pozivamo građane Gornje Vežice pa i Rijeke da dođu, da koriste stazu, jer jedino na taj način će se staza i čuvati. Ako ju zapustimo, opet neće biti ništa. Evo, hvala vam lijepo. Mislim da je ovo doista jedan lijepi način da se urede okoliši u svim hrvatskim školama, toliko iz Rijeke.